Dobroveče Baranjo, dobroveče ponosne i poštovane Baranjke, ponosni, prkosni i poštovani Baranjci. Na početku bi se htio posebno zahvaliti gradskoj upravi grada Belog Manastira i političkom komesaru Kompanoviću što je branio održavanje ovog skupa. Ovo je najbolji odgovor. Ovo je najbolji odgovor Kompanoviću da ništa nisi naučio iz povijesti, da Slavoncima i Baranjcima smiješ činiti sve, samo dvije stvari ne. Ni u snu pokušati ih ušutkat i ni u snu ne diraj nam svetinje, a naše svetinje su osim vjere u Boga, Domovinski rat i naši hrvatski generali i branitelji. Gospodo i drugovi iz HDZ-a, podsjetit ću vas što je danas 9. studenog 2007. godine, ne samo 2 dana pred Svetog Martina, nego i 553. dan od nastanka HDSSB-a, ako niste znali. Ovih 553 dana i HDSSB i cijela Slavonija i Baranja trpjela je i istrpjela silne udarce, podmetanja i napade. Ali uzalud vam trud, svirači, ništa nam niste mogli, a i nećete moći. Ostalo je još samo 16 dana. Ili ako vas točnije zanima, 386 sati i 33,5 minute. I pjevat će se tada još jedan stih Bečarca i ovdje u Belom Manastiru i u Baranji. Od Martinja pa do Svete Kate brojimo vam preostale sate. Uzalud vam sve prijetnje. 25. studenog nećete nas moći ni zaplašit, ni sve kontrolirat. Zna svaki Slavonac i Baranjac koga tada treba zaokružit da bi osigurao bolji život Slavoniji i Baranji, svima nama i našoj djeci, ali i da bi izvukli iz zatvora nepravedno optuženog hrvatskog generala Branimira Glavaša. Branimire, izdrži prijatelju, nije tebi lako, ali nisi sam. I ovaj večerašnji skup nek te sjeti i na onu pjesmu malo drugačijeg slijeda. Nije tvoja duša sama da bi protiv sebe morao. Svi smo uz tebe. Branio si Slavoniju i Baranju. Danas i 25. studenog Slavonija i Baranja će svojim glasom braniti tebe. Živjeli, idemo na izbore. Idemo 25. studenog skiniti s vlasti ovu nesposobnu, ovu vlast koja je oblatila Domovinski rat, koja je zapostavila Slavoniju i Baranju i koju ćemo mi smijeniti 25.11. Živjeli! Sve vas s radošću večeras pozdravljam, jer osjećam toplinu vaših srca koje kucaju za Baranju, za Branimira Glavaša i za Hrvatsku. Hvala vam na tome, jer to se osjeća u zraku, makar koliko neki Kompanovići koje je Branimir Glavaš izmislio, pokušali onemogućiti da se mi sastanemo večeras u Belom Manastiru. I mislio je, ako je vani hladno i ako smo na livadi, da nas neće biti. Bit će nas Kompanoviću danas na livadi, a za 1,5 godina u Velikoj dvorani.
Biće, jer svima je u Baranji dosta kompi i kompića. Došlo je konačno vrijeme da se podnesu računi za ono što je napravljeno i što nije napravljeno. I često ovih dana vidimo i Šeksa i tu neke Buconjiće koji su ošli u Zagreb i zaboravili da se moraju vratiti. I onda dolaze u Osječko-baranjsku županiju i kažu, prije 3 godine, 4, imali smo 76.000 zaposlenih, danas 96.000. Imali smo 38.000 nezaposlenih, danas 25.000. Sve više ljudi radi u gospodarskim zonama, danas preko 5.000. Najviše Osječko-baranjska županija ima gospodarskih zona i tako dalje i tako dalje. Ali šta je razlog tome? Pa sigurno nije to što ste vi tome pomogli, nego što imate odgovornu upravu u županiji i u jedinicama lokalne uprave. Jel da ste pomogli i mrvicu, onda bi nam 5 puta bolje bilo, a ne kočili ste projekte i zaustavljali. Ali zato morate 25. podnijeti račun. I ovih dana slušam kako pričaju, Šeks je doveo plin u Baranju. Ma doveo je plin u Baranju i vladu je toliko koštalo koliko je neki dan imao za onaj ručak u studentskom centru. Toliko je hrvatska vlada dala za plin.